vijestima pogledajte. Održana sjednica gradonačelnikovog kolegija. Javna rasprava o predlogu izmjena i dopuna prostornog plana uređenja grada. Referendum 1. prosinca. Provjerite jeste li na popisu birača. Na jučer započetoj sjednici gradonačelnikovog kolegija raspravljano je o predlogu proračuna za 2014. godinu. Tekući dio proračuna je poznat i bit će na nivou 2013. dok se za kapitalni dio još utvrđuju projekti za realizaciju. Utvrđivanje prijedloga proračuna za 2014. godinu, za koju želim reći da će biti otprilike u istim gabaritima kao što je to i 2013. godina. Odlučeno je da će se proračunskim sredstvima i dalje financirati rad javnih ustanova poput gradske ljekarne i knjižnice, te da će se zadržati isti broj timova hitne pomoći. Ljudski život nema cijene i unatoč dakle krizi, unatoč tome što je država dakle promijenila koncept sustava hitne pomoći, grad Zaprešić će financirati dodatni šesti tim hitne medicinske pomoći kako bi taj standard ostao u našem gradu. Umirovljenicima će u povodu božićnih i novogodišnjih blagdana biti isplaćena božićnica od 100 kuna. Za razliku od prošle godine, kada je isplata vršena preko pošte, ovogodišnju božićnicu umirovljenici će moći preuzeti putem FINE. Jako je dakle, sam taj poklon skroman, ali je dokaz jednog kontinuiteta i brige o našoj staroj populaciji. Pokloni i priredbe za blagdan Svetog Nikole predviđeni su i za djecu do 10 godina u vrtićima i školama, kao i za djecu u društvenim domovima. Preko 3.500 paketa za naše najmlađe, za djecu u našim osnovnim školama, isto tako dakle ide i pokloni vrtićima, što znači da ovo recesijsko vrijeme nismo donijeli drugačiju odluku nego što je to bilo i u godini 2012. Objavljena je javna rasprava o prijedlogu trećih ciljanih izmjena i dopuna prostornog plana uređenja grada Zaprešića. Raspravu je objavio Upravni odjel za graditeljstvo, zaštitu okoliša, stambene i komunalne poslove grada Zaprešića, a održat će se od 22. do 29. studenog. Tijekom rasprave, prijedlog plana bit će izložen na javni uvid u zgradi gradske uprave radnim danom od 7.30 do 15 sati, a utorkom od 7.30 do 17.30. Javno izlaganje radi obrazloženja rješenja plana održat će se 26. studenog s početkom u 13 sati u zgradi gradske uprave. Očitovanja, primjedbe i prijedlozi na prijedlog plana mogu se davati tijekom trajanja rasprave zaključno sa 29. studenim. Uvjeti i načini sudjelovanja na raspravi nalaze se na stranici www.zapresic.hr. Hrvatski sabor donio je odluku o raspisivanju državnog referenduma po pitanju definiranja braka kao zajednice muškarca i žene Ustavom Republike Hrvatske. Referendum će se održati u nedjelju 1. prosinca 2013. godine. Birači se pozivaju da pregledaju svoj upis u popis birača i po potrebi zatraže ispravak ili dopunu istog. Upis u popis birača može se provjeriti na internet stranici Ministarstva uprave www.uprava.hr. Zahtjevi se podnose službi za opću upravu na Trgu žrtava fašizma 1 do 20. studenog. Provjerili smo i što građani Zaprešića misle o referendumskom pitanju. Ja sam za, mislim, nema to neke da sad mudrolije velike. Ne. Mislim da bi se Ustav trebao baviti nekim pametnim bitnim stvarima, a iskreno mislim da je to jedna stvar koja bi trebala biti od čovjeka do čovjeka. Ako ne šteti nikome, stvarno ne vidim u čem je problem. U principu da. Zaokružio bi da. Ne, zato jer je to nešto što se samo po sebi razumije i smatram da to ne treba posebno isticati kao jednu kategoriju ljudskih prava. Policijska postaja Zaprešić obavještava građane o mogućem skorom nastupanju zimskih uvjeta na cestama. U slučaju nastupanja zimskih uvjeta, kada na kolniku ima ugaženog snijega ili poledice, vozači su na vozilima dužni imati sve četiri zimske gume ili ljetne gume sa najmanjom dubinom šara gazećeg sloja od 4 mm sa pripremljenim lancima za postavljanje. U slučaju da se vozači sa vozilima koja nemaju takvu opremu zateknu na prometnicama, od strane službenika policije bit će isključeni iz prometa uz izdavanje obaveznog prekršajnog naloga.
15. studenog u Maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 19 sati održat će se predstavljanje knjige Tihomira Mikulića Otvoreni pečati. Udruga Rubikon 16. studenog organizirat će humanitarni nastup KUD-ova grada Zaprešića i okolnih općina. Naziv ove akcije je Djeca za djecu, a sav prihod namijenjen je opremanju sobe za senzornu integraciju djece s autizmom i drugim teškoćama u razvoju. Koncert će se održati u športskoj dvorani srednje škole Ban Josip Jelačić uz nastup 9 KUD-ova. Nastup počinje u 18 sati, a cijena ulaznice je 20 kuna. Zagrebačka županija raspisala je natječaj za dodjelu bespovratnih potpora za troškove konzultantskih usluga pri izradi projekata za fondove EU. Natječaj je otvoren do 20. studenog 2013. godine. Od 15.10.2013. godine do 24.6.2014. Gradska knjižnica Ante Kovačić održavat će dva puta tjedno besplatne radionice za informatičko i informacijsko opismenjavanje osoba treće životne dobi.